To se može objasniti na puno načina, ali ja ću vam dati ovako jedan slikoviti primjer. Recimo da imate jednu kocku koja je crvena, znači cijela crvena kocka. I imate drugu kocku koja ima pet crvenih strana i jednu plavu. Je li to ova sa plavom stranicom, je li to ista ova kocka samo sa plavom stranicom ili je potpuno druga kocka? Potpuno druga kocka. Kad promijeniš svoju vibraciju za ovoliko, to ne znači da rezultirajuća nova realnost će biti slična. Može biti potpuno različita. Ako više volite matematiku, imate takozvanu teoriju kaosa. Vrlo komplicirana matematička teorija, složena i tako dalje, ali sažetak vam je sljedeći. Ako jedan eksperiment izvedete dva puta za redom na apsolutno identičan način, rezultat će biti apsolutno identičan. Logično. Ali, ako od 10 parametara koji učestvuju u tom eksperimentu, jedan parametar promijenite za ovoliko, rezultat ne samo da ne mora biti sličan, može biti potpuno različit. I to možete isprobati sami. Uzmete kamenčić, ovako mali, i stavite ga recimo na asfalt. Znači, asfalt je relativno ravna podloga, ali iz perspektive kamenčića baš i nije. Za razliku od leda, recimo, koji je ono baš ravan, asfalt ipak ima male grbice. I sad, ja vas pozivam, namjestite kamenčić na neko mjesto i pažljivo ga namjestite. Zapamtite točno gdje ste stavili. Možete nacrtati ono križić mali sa strane da znate gdje ste ga stavili. Pazite kako ste ga stavili. Onda se odmaknite i lupite ga nogom, ali pazite točno kojim dijelom noge, kojim dijelom cipele i kojom snagom i kojom brzinom i sve. I kamenčić napravi ping i neće se zaustaviti. Ok, označite to mjesto. Vratite se natrag. I ponovite to identično. Stavite ga na isti mjesto, na isti način. Okay? Udarite ga na isti... Pokušajte to replicirati što je najbolje što možete. I naravno, ne možete to napraviti savršeno. Kamenčić će napraviti plonk. I moguće da će završiti 7 metara dalje. Značite? To je naš problem zašto mi ne uspijevamo baš prognozirati ni kratkoročnu vremensku prognozu, a kamoli dugoročnu. Pola meteorologa kaže da idemo u globalno zatopljenje, a pola kaže da idemo u ledeno doba. Kako je to moguće? Zato što je sustav klime toliko kompleksan i u njemu učestvuje toliko urnebesno puno parametara. Nismo čak ni sigurni da smo svjesni svih parametara, ali svjesni smo na tisuće parametara. Da zapravo jedna mala promjena u računici, ono, da li ćemo imati, auto će ispuštati prosječni 80 ili 82 grama CO2 po minuti, satu, litri, šta god, mijenja sliku kompletno. Drugim riječima, mala promjena definicije ili nekog uvjerenja, kad otkrijete jedno malo uvjerenje koje vas je žuljalo, to je ogromna promjena. Može otkočiti sistem, život, možemo preokrenuti život potpuno. Na pozitivan ili na negativan način. Ako si svjestan procesa, onda možeš, ponekad promijeniš uvjerenje i onda shvatiš nakon kraćeg vremena da to novo te baš ne služi, nešto si previdio. Neka promijeniš ponovo. Možeš ti vrtiti taj gumb koliko god hoćeš puta i ugađati se na novu i novu vibraciju i dobivati novu i novu realnost.